radionica je u okviru takmičenja Startupu i koje organizuje Startup studio Bihać zajedno sa gradom Bihaćem povodom godišnjice otvaranja Startup studija Bihać. Takmičenje je organizovano za mlade sa područja Unsko-Sanskog kantona koji znači imaju motivaciju, imaju biznis ideju, ali još uvijek se nisu odvažili da naprave neke prve korake i ovo takmičenje, odnosno niz edukacija koji predstoji tom takmičenju, im daje mogućnost da naprave neke prve preduzetničke korake zajedno sa edukatorima iz različitih oblasti preduzetništva. Nakon ovoga slijede još ostale radionice koje će se dovezati, kao što je kolega Anton rekao, na financijsko planiranje ili plan marketinga, nakon toga i pitch, gdje će imati učesnici na kraju priliku da svoje ideje predstave pred neovisnom komisijom, gdje će moći dobiti nagrade za prva tri mjesta, prva nagrada 800, 500 i 300 maraka. Do sad mladi u ovom području nisu imali ovakve mogućnosti, jako su im korisne za dalji razvoj ideja i samo to unapređenje biznis ideje, kako bi mogli prijaviti kasnije možda nešto svoje i osnovati neku preduzetničku priču. Dobra prilika da mladi ostanu u zemlji. Tako je, tako. Ovo je, mislim, idealna prilika da mladi iskoriste priliku koju im se pruži i da na taj način ostanu ovdje, možda zaposle nekog još dodatnog u svom gradu i svojoj državi. Mi se dolazimo iz Zagreba, bavimo se inovacijama, bavimo se poslovnim modelima i ovdje smo danas došli u Bihać, u startup inkubator, kako bi pomogli mladim budućim poduzetnicima u formuliranju svoje ideje. Znači, mi ovdje u dva dana imamo dvije radionice, svaka po 4 sata, gdje sa budućim mladim poduzetnicima na neki način formuliramo njihove ideje u nekakve buduće poslovne modele. Prije svega o važnosti istraživanja tržišta, znači na neki način kako morate istražiti svoga korisnika, učimo neke metodologije empatije, gdje shvaćamo potrebe našega korisnika, gdje radimo, ajmo reći, profilizaciju ličnosti naših korisnika, znači koje su to njihove potrebe, koje su to njihove navike, kako bi što bolje i što preciznije mogli im implementirati, to jest prodati svoj proizvod ili uslugu. Također mapiramo cijelu uslugu. Na primjer, nama je jako zanimljivo jedan primjer koji uzimamo kad odete u restoran. Znači, od samoga početka do samoga kraja tog iskustva zapravo sve se može orkestrirati i sve se može izmjeriti. I upravo u tom smjeru mi na neki način educiramo današnje poznike da imaju jedan mindset poduzetnički i da mogu testirati svoje buduće proizvode ili usluge kako bi uštedili vrijeme ili novac. Ovdje je važno naglasiti da naši polaznici će naučiti tek neke osnove kako formulirati ideju. Nakon nas dolazi, ajmo reći, pisanje poslovnog modela kao i financijskog plana, te na kraju samog pičiranja, gdje će se zapravo oni najbolji tražiti nekakve financije.